Mi smo učenici 4. razreda, smjer drvodjelski tehničar dizajner, ja sam Anton Karlić, Damir Koštić i Danijel Budiće. Dobili smo projektni zadatak osmisliti i izraditi dječju stolicu. Našu ideju skicirali smo pod predmetom oblikovanja i projektiranja proizvoda, te na istom izradili model stolice pomoću 3D olovke. Predmetom konstrukcije nacrtali smo u AutoCAD-u ortogonalnu projekciju detalj presjeka i 3D stolicu. Pod konstrukcijama smo isprintali nacrt i ispunili krojnu listu. Pod predmetom tehnologija proizvodnje definirali smo redosled operacije. Nakon toga slijedi izrada stolice. U nastavku videa prikazan je redosled operacija. Dječja stolica može poslužiti i kao stolić i kao mala igraonica. Stolica ima utore u koje dijete može ubacivati elemente istog oblika. Uživajte u našem videu i pozdrav iz Drvodjelske tehničke škole Vinkovci.